Sada, kada ste savladali sve vježbe za početnike, prijeći ćemo na vježbe za napredne. Vježbanje ćemo kao i uvijek početi zavirjavanjem. Stanite u početni položaj, u raskorak, stražnicu čvrsto stegnite, trbuh uvucite i ramena opustite. Glava ide duplo u desno. I desno, dva, i natrag, dva, i lijevo, dva, i naprijed. Sada lijevo, lijevo, dva, i natrag, dva, i desno, dva, i naprijed. Desno rame, desno, lijevo, desno, lijevo, i desno, lijevo, desno, malo brže. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, još 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Udahnite, širite ruke u stranu, izdahnite i dignite iznad glave i stežemo se desno i lijeva i desno i lijeva, još i desno i lijeva i desno i lijeva, zadnje desno i lijeva, popustimo desno koljeno prema dolje i stegnemo i lijeva i desno. Desno, lijevo, desno, lijevo, desno, lijevo, desno, lijevo i još. Desno, lijevo, desno, lijevo, desno, lijevo. Bravo, vratimo se natrag u sredinu, proširimo ruke u visini ramena, nagnemo se ravnih leđa prema podu, titramo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, primimo se za liste s vanjske strane nogu, glavom među koljena. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I čučnemo, izvučemo gornji dio tijela, mišemo se kroz noge. I kroz, van, kroz, van, treći, van, četvrti, van. I peti, mišite se, šesti. I sedmi, osmite, vani, skružimo koljena, lijevom rukom uhvatimo desni gležanj, čelom prema koljenu, 1, 2, 3, 4, lijevo, 2, 3, 4, desno, 1, 2, 3, 4, lijevo, 1, 2, 3, 8, na izmjence, i glava, rame, struk, i zalijepimo dlanove za pod, i čučnemo, i spružite, čučnite, i spružite, čučnite, i gore, dolje, i gore, dolje, i gore, dolje, zadnje, gore, dolje, i odšetimo se na rukama u piramidu, savijemo lijevo koljeno, dignemo lijevu petu, a desno titramo prema podu, i 1, 2, 3, 4, lijeva, 2, 3, 4, desno, 2, 4, lijeva, 2, 3, 4, desno, 2, 3, 4, zadnje, lijeva, 3, 4, vratimo se natrag, čučnemo, oslonimo ruke na koljena, izvučemo kičmu u luku, a koljena spružimo. I stegnite kičmu u luku, brada prema stropu, stražnica prema stropu. Izgrbimo se i ponovo čučnemo. I još jedan put, izvucite se. 3, 4, izgrbi. 2, popusti. 4, polako natrag u početni položaj.